ulaskom u Europsku uniju, moji pariški kolege su mi rekli, vi Hrvati morate pokazati tko ste, što ste. I kao što mlada donosi u brak dotu, tako i vi morate pokazati šta ste učinili za Europu. I zato sam ja ovdje odabrao što su Istrani učinili. Da bi se pokazalo da recimo od Hermana, koga zovemo Dalmatinom jer ga tako zovu, koji je iz središnje Istre i koji je nakon studija u Šartru i Parizu krenuo na istok u Bagdad gdje je 3 godine učio arapski. Vrativši se sjevernim Mediteranom u Španjolsku da se izobrazi u astronomiji ili astrologiji, kako su tad zvali, on je prevodio sa arapskog, grčke, sirske i arapske istočne tekstove na latinski. Jer je izvrsno poznavao i arapski i latinski. Njegovi tekstovi, on prevodi sredinom 12. stoljeća i piše, sastavlja, oko 20 je kompilacija napravio jedno samostalno djelo De Essentis. On, dakle, je jedan od prvih koji su omogućili da krajem 12. stoljeća se dignu studija generalija u rang onoga što mi danas nazivamo sveučilištima. Dakle, visoke škole su imale tekstove koje od seobe naroda više na zapadu nisu cirkulirane. Ali, zahvaljujući, dakle, prijevodima i Aristotela, i Avicene, i Abu Mašara i drugih Arapa, on je poučio zapad. On je prvi, koliko sam ja našao, koji razlikuje astronomiju i astrologiju. Vi astrologiju znate po ovim i ovim što u novinama piše, što će se dogoditi, ali on je rekao da je astronomija nauka koja proučava kretanje svemirskih tijela, a astrologija je primjena tih postulata na ljudski život, na svakidašnji život. To je vrijeme seljaštva, dakle kad je čovjek ovisio o zemlji, da li će preživjeti. Zato i on prevodi, pa poslije i sam sastavlja knjigu o kišama, dakle o prognozi vremena i veoma je po tome značajan za cijeli zapad. S druge strane imamo ovoga Jurija Slovinca, kako ga mi zovemo, koji se inače zove u službenim spisima Georgius de Sorbona ili Georgius de Rain, koji je također bio student na Pariškom sveučilištu, pa profesor, pa je onda išao u Tur kad je završila njegova misija profesorska 1404. i tamo je knjige liturgijske označavao notnim sustavom da se može pjevati u crkvi. Ali koji je napisao jednu raspravu o redovničkom životu. On je zove Le Château de Virginité, dvorac djevičanstva. Dakle, u smislu redovničkog života, jer je bio duhovnik časnim sestrama u Turu, na rijeci Loari, i znao je da te žene ne znaju latinski, pa je na starofrancuskom napisao i ušao u starofrancusku književnost. Dakle, naš čovjek, glagoljaš iz Istre, iz ove nadbiskupije, kako se zove, tu kod Venecije, Akvilejske nadbiskupije, i
dakle proslavio se isto tako na zapadu. Treći je protestant Matija Vlačić Ilirik, Labinjanin koji je kao 19-godišnjak nakon prvih studija i škole u rodnom Labinu i Istri pošao na zapad, ali išao je u Njemačku. Bio je protestant, ali je vrlo zaslužan za razvoj povijesnih znanosti, jer je bio imenovan voditeljem instituta koji je trebao izdavati povijest crkve, povijest kršćanstva po stoljećima, takozvane centurije, centum je sto, i koji je svoje suradnike poslao širom Europe da iz biblioteka i arhiva izvade ono što je najvažnije. Kao što vi ovdje u arhivu radite, tako je on onda objavljivao te tekstove koji su bili nepoznati već i koji su poslužili, dakle, možda manje protestantima nego katolicima. Ali od tada, od 16. stoljeća, od Matije Vlačića, počelo se pisati povijest na temelju dokumenata, starih tekstova, nađenih u bibliotekama i arhivskoj građi. Ima puno drugih istrana, ali ova tri sam mislio da su najvažnija za zapad, za Europu. I tako mi ne trebamo se, stidjeti, jer smo mi tu Europu stvarali u znanosti, u kulturi, u umjetnosti, ali isto tako i u diplomaciji. Što bi Zapad znao o istoku, pogotovo u vrijeme otomanskih provala, da nije bilo Dubrovnika, da nije bilo Hrvatske.